Briga o zdravlju trenutno je najvažnija tema i mnogi se pitaju kako izbjeći infekcije i zaraze, kako se prirodno od istih zaštititi, šta konzumirati, a šta izbjegavati. Ukoliko vodite računa o svom zdravlju, jačanje imuniteta trebalo bi da posmatrate kao ključno u svakodnevnici i uvijek u životu. U nastavku videa saznajte kako ojačati imunitet prirodnim putem, šta utiče na podizanje imuniteta i koji su to faktori i namirnice koji na najbolji način mogu da djeluju na poboljšanje imuniteta. Veliki broj ljudi u današnje vrijeme živi ubrzanim načinom života. Hrani se neredovito i nezdravo. Nedovoljno se kreće, nema dovoljno odmora niti sna. Sve to dovodi do slabljenja imuniteta. Kako bismo ojačali imunitet i smanjili rizik od bolesti i infekcija, potrebno je prihvatiti zdrave životne navike, te odabrati proizvode koje imaju znanstvene dokaze o učinkovitosti. Kako da znate da vam je imunitet slab i da uopšte treba da se pozabavite njegovim jačanjem? Kada dođe do slabljenja imuniteta, tijelo postaje izloženo brojnim bolestima i zarazama, odnosno ne uspijeva da se izbori sa infekcijama, što može dovesti do ozbiljnih posljedica. Neki od ovih simptoma će vam sasvim jasno staviti do znanja da je vaš imunološki sistem slab. Umor i nedostatak energije. U redu je ako se umorite od teškog rada, vježbanja ili sličnih situacija u kojima je umor sasvim normalna posljedica. Međutim, ukoliko ste stalno iscrpljeni, ukoliko se lako zadišete i male promjene utiču na vaš nivo energije i na raspoloženje, to nije u redu i to je jedan od simptoma pada imuniteta, česte bakterijske i virusne infekcije. Ukoliko ste često u situacijama da posjećujete ljekara i da pijete antibiotike kao vitamine jer imate upal uha, pluća, grla, desni ili slično, ne treba vam jasniji znak. Definitivno treba da poradite na jačanju svog imunog sistema. Alergije. Alergeni su još jedna napast koja vreba vaš organizam. Na neke možete biti više osjetljivi, na neke manje, ali definitivno sposobnost tijela je da se izbori s alergenima zavisi od toga da li vam je pao imunitet ili nije. U velikom broju slučajeva alergijske reakcije su uspješno ublažene ili izliječene jačanjem imunog sistema. Ostali simptomi pada imuniteta su teško zacjeljivanje rana, proliv, dehidracija, ekcemi, psorijaza i afte. Kako ojačati imunitet promjenom životnih navika? Spavajte dovoljno. Kada je vaš organizam iscrpljen, on nema snage da se bori sa patogenim faktorima koji dopiru s polja iznutra. Spavanje pomaže tijelu da se obnovi, regenerira i oporavi. Dobar san popravit će vam raspoloženje, poboljšati sposobnost razmišljanja, pa čak i izgled kože. Pravilna i adekvatna ishrana. Nauka je pokazala da se imunološka funkcija često smanjuje kako starimo, ali nedavna istraživanja upućuju na to da je rad imunološkog sistema također povezan sa ishranom i može se pojačati konzumiranjem zdrave hrane. Vježbajte i provodite vrijeme na svježem zraku.
Redovita tjelovježba održava tijelo zdravim. Osim što jača organizam, vježbanje oslobađa endorfine koji smanjuju razinu stresa. Svježi zrak dobro utiče na raspoloženje i na imunitet. Krenite na vožnju biciklom, planinarite, šetajte ili trčite. Pijte puno vode. Svakodnevno je potrebno popiti oko 1,5 litru tekućine, vode ili nezaslađenog biljnog čaja, radi hidriranja i detoksikacije organizma. Namirnice koje utiču na podizanje imuniteta. Snaga organizma u najvećoj mjeri dolazi iz ishrane. Od malena se učimo da snaga na usta ulazi. I to zaista jeste tačno, ali je neophodno obratiti pažnju šta i kada jesti. Bijeli luk kao snažan antioksidant. Kada nabrajamo korisne namirnice za imunitet, ne možemo a da ne spomenemo čuveni bijeli luk. Ono po čemu je bijeli luk poseban jeste alicin, sastojak koji se bori protiv svih vrsta infekcija i patogena. Dovoljno je da jedete po 1 čen bijelog luka dnevno kako biste u svoj organizam unosili neophodne supstance za podizanje imuniteta. Med je jedan od najjačih prirodnih lijekova. Ako je neki prirodni proizvod još od davnina poznat po svojim ljekovitim svojstvima, onda je to svakako med. Pored meda, prirodni lijek za imunitet mogu biti propolis i matična mliječ. Dovoljno je uzimati do 5 kašičica meda dnevno, najbolje ujutru, prije doručka, kako bi bio najdjelotvorniji. Potražite voće i povrće intenzivnih boja. Crveno, žuto, ljubičasto, plavo i zeleno, voće i povrće će sigurno poslužiti u pripremi organizma za sezonu gripe i prehlade. A sad prelazimo na recept za vitaminsku bombu, koja će sigurno oporaviti vaš imunološki sistem. Možda će vam ovo zvučati kao veoma čudna kombinacija, ali ovakav miks sastojaka veoma povoljno djeluje na imunološki sistem čovjeka. Možete pripremiti veću količinu smjese bijelog luka i meda i koristiti je duže vrijeme. Zato probajte nabaviti kvalitetni med i domaći bijeli luk, za koji znate da je uzgojen u dobrim uvjetima. Trebat će vam 2 glavice bijelog luka, oko 300 g meda i veća sterilizirana staklenika. Sameljite čenove bijelog luka te nasjeckajte na komadiće i stavite ih na dno tegle. Preko luka sipajte 300 ml meda. Staklenku zatvorite i ostavite na tamnom mjestu. Nakon 7 dana možete konzumirati ovako pripremljen med. 1 kašika dnevno ovako pripremljenog meda i bijelog luka je dovoljna da dovede do primjetnog poboljšanja zdravlja. Od imuniteta preko sistema varenja i kardiovaskularnog sistema, pa čak i moždane funkcije mogu biti poboljšane redovnim unosom. Nakon otvaranja, čuvajte ga u frižideru narednih nekoliko mjeseci. Zdravlje je najbitnije, stoga mu posvetite svoju pažnju.